Dobar večer, ja sam Sandra Križanec. Počinje Dnevnik N1. Treće sučeljavanje kandidata za predsjednika SDP-a pred stranačkim članstvom. Svi kandidati ocijenili da je Milanović napravio grešku kada se uoči izbora sastao s Josipom Klemom. Ponovno zaiskrilo između Ostojića i Bernardića. Evo što još izdvajamo iz narednih pola sata. Iako do lokalnih izbora ima vremena, utrka za Zagreb naveliko traje. Anka Mrak-Taritaš danas i službeno otvorila svoju kampanju s kojoj je poručila da na izbore izlazi personalno kao osoba tko što nudi građanima. Ne prestaju prosvjedi diljem SAD-a protiv novoizabranog predsjednika Donalda Trumpa. Jedna osoba ustrijeljena je tijekom prosvjeda u Portlandu. Kolona od oko 135 izbjeglica, uglavnom iz Afganistana i Pakistana, koja je jučer krenula iz Beograda pješice prema Hrvatskoj, trenutno se nalazi na 60 km od granice. Tri osobe ne mogu nastaviti put zbog ugroženog zdravlja. Neophodan im je transport. Prvi snijeg donio probleme, vozači nisu slušali preporuke o zimskim uvjetima vožnje. Za tjedan dana bira se novi predsjednik SDP-a, za to mjesto se utrkuju Davor Bernardić, Karolina Leaković, Orsad Miljenić, Ranko Ostojić, Tonino Picula, Gordana Sobol i Vesna Škulić. Danas su se sučelili treći put pred članstvom. Bilo je i međusobnih strelica. Nakon Splita i Rijeke, kandidati za predsjednika SDP-a sučelili su se u Varaždinu. Članovima su predstavili sebe i svoj program. Želim SDP koji će pobijediti, koji će se vratiti tamo gdje treba biti, a to je na mjesto da vodi ovu zemlju. I to nije zbog nas koji smo u stranci, to je prvenstveno zbog građana, zbog naše djece. Ja od svojih temeljnih vrijednosti, lijevih vrijednosti ne odustajem, bez obzira na to koliko nam šalju poruke da to nije pravi put i da ćemo izgubiti glasače i tako dalje. Moramo se dovesti u stanje da na vlast dođemo i kada HDZ nije na koljenima, kao što je bio 2000. i 2011. godine. Moramo ga moći pobijediti kada je u punoj snazi i moja ambicija je da SDP može dobiti te izbore bez grozda velikih koalicija koje nas, kao što smo vidjeli, često onda znaju i koštati. Obnovimo dijalog kako unutar sebe, ali isto tako sa onima s kojima smo prestali razgovarati. Sindikati, svi oni koji žive od svog rada, mali i srednji poduzetnici. A neki su i led htjeli razbiti šalom. U stvari, sinoć kad smo se vraćali iz Rijeke preko Gorskog kotara, vidjela sam ralicu i mislila sam da je Kolinda vozi, ali nije. Dakle, a obećala je. Kritizirala se sadašnja pozicija SDP-a kao i neki potezi još aktualnog predsjednika. Kandidati smatraju da je Zoran Milanović pogriješio što se sastao s Josipom Klemom. Što se tiče Klema, ne. Odrešito ne. To je osoba s kojom nijedan predsjednik ove stranke, a prijetili su nam plinskim bocama, ne nama, nego građankama i građanima grada Zagreba, apsolutno ne treba sjesti jer Klem nije nikakav relevantan politički faktor, dakle, apsolutno ne. Dakle, ne bih se sastajao i ne mislim da se dobro sastajat sa ljudima Klemovog profila. Međutim, mi isto tako kao stranka, kad god možemo i gdje god možemo, trebamo razgovarati. Međutim, birat sugovornike, vidjeti što hoćemo dobiti s tim i birat nekoga ko ne radi protiv ove zemlje. Da me Zoran pitao za taj sastanak, rekao bi mu da ne ide na taj sastanak iz tri razloga, ne zato što znam da će ga prisluškiva snima što je njima uobičajena praksa, nego zato što je vrijeđao ministra Matića, što je vrijeđao Glavaševića, sina heroja, i što je vrijeđao svakog pristojnog građanina i građanku Republike Hrvatske. Mene naravno kao i vas šokira cijela ta ekipa oko Klema, što su radili i što su spremni napraviti, znamo u funkciji koga i čega, ali me jednako tako šokirao i Zoran svojim stavovima i o ustaškom pozdravu i šokirao me naravno svojim stavovima o našim susjedima. Neki su istaknuli i grešku s koaliranjem. Mislim da je bila velika, velika greška ulazak u koaliciju sa Hrvatskom seljačkom strankom, koji su oni uredno lijepo pokupili 7 mandata, a ne znam koliko su dobili, koliko 5, a koliko su dobili glasova.
U jednom trenutku je i zaiskrilo, jer se Bernardić požalio što je na prošlim lokalnim izborima stranka postavila Rajka Ostojića za kandidata za gradonačelnika. A i sada Bernardić u anketama stoji loše. Treba poštovati odluku lokalnih organizacija, apsolutno, apsolutno. Jer evo, ja sam vam živi primjer kako to izgleda kad to nije poštovano, jel? Jer sam bio zamijenjen. Naravno da ću se osvrnuti na ono što je rekao kolega Davor, koji je, kaže, bio zamijenjen kao kandidat gradske organizacije grada Zagreba na prethodnim izborima boljim kandidatom, kandidatom koji je imao više šanse za pobjedu, profesorom doktorom Rajkom Ostojićem. Ja se nadam da Davor ne misli kako je kolega Ostojić bio loš kandidat i lošiji od njega, jer ga je sada postavio za šefa svoga izbornoga stožera, ako se ne varam, i jednoga od osoba na koje se najviše oslanja. Bero, moram ti reći da nije dobro isticati tu priču o hokejaškoj zabini koja se dogodila iz razloga što si ti na nju pristao. Ja dosta to nikad nisam spominjao, ali nije dobro takvu stvar govoriti. Pogotovo što je Karolina spravo rekla oko Rajka Ostojića, a s druge strane ponavljam, ti si na to pristao. Pa prije svega to je bila odluka višeg tijela stranke i tu smo pokazali da smo se spremni žrtvovati za SDP. A znate što je presudilo? Anketica. Rajko i ja smo danas prijatelji, ali da li je odluka bila pogrešna? Pa bila je pogrešna. Sve okej. Ja razumijem, ali moram se odlučiti hoće li anketa vrijediti ili neće vrijediti. Jedan put vrijedi, drugi put ne vrijedi. Kandidate za predsjednika SDP-a čekaju još dva sučeljavanja u Osijeku i Zagrebu, a 19. studenog članovi SDP-a biraju novog vođu. Tina Kosor Giljević, N1, Varaždin. Zahuktava se i kampanja za gradonačelnika Zagreba. Nakon Milana Bandića i Sandre Švaljak, službeno je u utrci za čelno mjesto u metropoli i HNS-ova kandidatkinja Anka Mrak-Taritaš. Vitamin C i upute za pametni grad. Još jedna dovitljiva ideja Anke Mrak-Taritaš, popularne bivše ministrice graditeljstva i HNS-ove kandidatkinje za gradonačelnicu Zagreba. Ja zaista s ovog mjesta obećam nekoliko stvari. Prva stvar, neću trčati ujutro po igralištima. Druga stvar, neću trčati maraton. Neću se trčati na Sljeme i Sljemena, no međutim obećat ću vam da sam onakva kakva jesam i bit ću dalje. Iako je uvodno bocnula aktualnog gradonačelnika, priznaje, on je njen najveći protukandidat. Predstavila je svoj program kojim smatra da može izboriti pobjedu i prekinuti Bandićevu vladavinu. Ono što ja mogu obećati, a to je da ću ja elemente iz svog programa zaista i realizirati. Neće sve biti jednostavno, bit će otpora, ali moj Bože, nikad ništa nije jednostavno. Za svoje ideje zaradila je veliki pljesak i najavila smanjenje prireza. Iz SDP-ovog tabora podrška, ali samo moralna. Dobro imati damu u trci. Želim puno sreće HNS-u, našim partnerima s kojima ćemo nastaviti partnersku suradnju. Tu suradnju, hoćete li podržati gospođu Anku Mrak-Taritaš na lokalu? SDP će imati svog kandidata, apsolutno. Spreman sam, o tome ćemo razgovarati nakon unutarstranačkih izbora u SDP-u. Davor Bernardić čeka ishod unutarstranačkih izbora kako bi objavio ulazili i službenu utrku za gradonačelnika. HDZ još službeno nije izrekao ime svog kandidata, no prvi čovjek zagrebačkog HDZ-a ne skriva ambiciju. Ako sam to ja, bit ću ja ako mi izabere stranka, odnosno članstvo. Ako to nisam ja, ako to bude netko drugi, ja ću potpuno davati podršku sa svojim timom kao što smo to radili do sada. A moj tim i ja, jedino što smo se fokusirali, to su nam lokalni izbori. I dok velike stranke pripremaju svoje kandidate za lokalne izbore, Bandiću za vratom najviše puše Sandra Švaljek. Po anketama ona nakon Bandića ima najveću potporu. Kao njegova zamjenica dok je gradonačelnik bio u pritvoru, impresionirala je mnoge. Vidjela sam brojna područja koja su zapuštena i koja naprosto vape za time da dožive jednu modernizaciju, a ja sam to spremna ponuditi. No dugovječni gradonačelnik grada Zagreba pršti samopouzdanjem. Toliko da zasad nema ni potrebu govoriti pretjerano o svojoj viziji grada u budućnosti. Znaju to Zagrebčani što mi radimo 16,5 godina. Svakodnevno biti sa njihovim problemima, živjeti 24 sata, a 16 sati sa mojim sugrađanima rješavati te probleme. Ja to znam, hoću i mogu, i ljudi točno znaju o čemu se radi. Pola godine ostalo je do lokalnih izbora, a žestoka konkurencija u Zagrebu ne želi gubiti vrijeme. Kandidata će sigurno biti još. Mirna Brekalo, N1 Zagreb.
Premijer i predsjednik HDZ-a Andrej Plenković boravi u Dubrovniku, gdje tamošnji HDZ obilježava 27. obljetnicu, a boravak je iskoristio i za susret s gradskim i županijskim čelnicima. U izjavi novinarima potvrdio je da će porezni USKOK nastaviti raditi u sustavu porezne uprave. A na pitanja o stajalištu stranke prema Božidaru Kalmeti, protiv kojega je potvrđena optužnica, rekao je da će o tome pristupiti racionalno i oprezno i podsjetio da postoji institut presumpcije nevinosti. Mi nismo još o tome razgovarali. U hrvatskom kaznenom pravu, kao i u drugima, postoji institut presumpcije nevinosti. Razgovarat ćemo o novoj situaciji. Bilo je i drugih slučajeva, pa su kasnije završili oslobađajućim presudama. Cijelo ovoj priči pristupit ćemo vrlo oprezno i racionalno. Ured bivšeg predsjednika države Stjepana Mesića lani je ponovio nepravilnost na koju je već upozoren u reviziji za 2012. budući da je za ugovor o djelu isplatio višestruko veću svotu od zakonom dozvoljene. Revizija je potvrdila da je Mesićev ured lani isplatio gotovo 75.000 kuna naknade, što čini 30% sredstava planiranih za plaće u toj godini, a zakon propisuje da ne smije činiti više od 2%. Također, Državni ured za reviziju utvrdio je da je Mesićev ured lani iz državnog proračuna uprihodovao 775.000 kuna, a potrošio 780.000. Materijalni rashodi iznosili su mu 520.000, dok je za zaposlene potrošeno 242.000 kuna. U nastavku dnevnika odlazimo uživo do Pariza. Uoči sutrašnje godišnjice stravičnog terorističkog napada u koncertnoj dvorani Bataclan večeras nastupa Sting. Inače, bivši predsjednik Stjepan Mesić čestitao je Donaldu Trumpu na pobjedu napisavši: "Bili ste suočeni s udruženom frontom establishmenta i mainstream medija i briljantno ste se s njima borili, dobili ste veliku bitku." No u SAD-u se nastavljaju valovi prosvjeda protiv Trumpove pobjede, a u Portlandu jedna je osoba upucana. Istodobno, Trump otkriva prve planove svoje četverogodišnje vladavine i prema zasad rečenom već odustaje od nekih radikalnih poteza obećanih u kampanji. Dimnim bombama i suzavcima policija je u Portlandu pokušala rastirati prosvjednike protiv izabranog američkog predsjednika. I pritom je jedna osoba ustrijeljena, za što policija sumnjiči Afroamerikanca mlađeg od 20 godina. Treću noć zaredom tisuće su marširale ulicama Miami-a, Atlante, Filadelfije, San Francisca, New Yorka i traže Trumpov odlazak. Prosvjedujem jer je pravi trenutak za to. Ako će nas vrijeđati i ako su naše vrijednosti ugrožene, izaći ćemo na ulice i reći što mislim. Ne prosvjedujemo protiv demokracije na temelju koje je izabran. Zemlja je podijeljena, za što je on zaslužan. Donald Trump prvo je osudio Amerikance koji prosvjeduju protiv njega i zato okrivio medije, no potom je pohvalio njihovu strast prema SAD-u i obećao ujediniti podijeljenu zemlju. A sada se čini se predomišljaj oko vlastitih poteza najavljenih u kampanji. U prvom velikom intervjuu, koji će se emitirati u nedjelju, najavio da će ipak zadržati neke dijelove Obaminog zdravstvenog programa koji je smanjio broj neosiguranih građana na teret države. Ranije je Obamacare nazvao katastrofom. Let me ask you about Obamacare. Rekli ste da ćete Obamin zdravstveni program odbaciti i uspostaviti novi. Kad ih zamijenite, hoće li već oboljele osobe biti zdravstveno osigurane? Da, to je jedan od najjačih aduta, a vrijedit će i za djecu koja žive s roditeljima i za to produljeni period. Zadržat ćemo to. Koštat će, ali zadržat ćemo. Zbog izrečenog u kampanji Obamacare-u, britanski milijarder i poduzetnik Richard Branson kaže da je zabrinut za siromašne u SAD-u. S druge strane, ne dijele svi skepsu zbog Trumpovih poteza. Jedan od njih je američki milijarder Warren Buffett. Smatra i da bi burze potonule tko god da je pobjedio. Puno je stvari izrečeno u kampanji koje se nužno ne dogode nakon izbora. Ukidanje sadašnjeg zdravstvenog sustava dovešće do patnje milijuna ljudi u SAD-u. Puno bi bolje bilo da Donald Trump kaže: sustav nije savršen, ali nemojmo ga ugasiti i pozovimo poslovne ljude da vidimo što možemo učiniti.
Negativan je i predsjednik Europske komisije i za razliku od većine europskih čelnika ne boji se reći. Izbor Trumpa predstavlja rizik od poremećaja među kontinentalnih odnosa. Gospodin Trump u svojoj je kampanji rekao da je Belgija malo selo u Europi. No to ne odražava realnosti i moramo naučiti izabranog predsjednika kako funkcionira Europa. Doveo je u pitanje Transatlantski savez. A dok Trump shvati, dodaje Juncker, moglo bi proći i 2 godine. Katarina Brečić, N1. 13. studenog prošle godine bio je krvavi dan za Pariz. Izvedeno je nekoliko bombaških i oružanih napada, a mete su bili kafić u blizini nogometnog stadiona, restorani i koncertna dvorana Bataclan. U napadima je ubijeno 130 osoba. Najviše njih, 90 trojica džihadista, ubili su tijekom koncerta u dvorani Bataclan, kultnom mjestu pariške koncertne scene. Godinu dana nakon, ona otvara sva vrata. U Parizu je naš reporter Branislav Šovljanski. Branislave, nastupa Sting, a koncert je humanitaran. Da, koncert je humanitarnog karaktera, sav novac od prodatih ulaznica. Ulaznice su prodate za samo sat vremena pre nedelju dana kada su puštene u prodaju, kada je definitivno doneta odluka da će Bataclan večeras biti otvoren. Dakle, prodate su sve za samo sat vremena. Nekoliko stotina ulaznica namenjeno je porodicama žrtava ovde u Bataclanu. Ono što je također važno spomenuti jeste da će tokom Stingovog koncerta, koji počinje za nešto manje od 2 sata, u samoj Bataclan areni biti prisutni i psihološki timovi u slučaju da nekom budu potrebni. Očekuje se jedan jako emotivan koncert. Dosta je bilo priče o tome i diskusije o tome da li Bataclan treba da bude pretvoren u memorijalni centar ili treba da se ponovo otvori i da nastavi da služi onome čemu je služio, to je da bude koncertna, pre svega rock and roll arena, i prevagnuje taj glas i takva odluka. Dakle, Bataclan večeras ponovo svira i Sting je ponovo u njemu. Inače, cijeli je vikend u znaku komemoracije u Parizu. Tako je, Sandra, ceo vikend je u znaku komemoracije. Sve je to počelo juče minutom ćutanja na fudbalskoj utakmici između Francuske i Švedske. Nastavlja se danas otvaranjem Bataclan arene, gde je najveći broj nastradali, kao što si rekla, 90 ljudi koje su trojica džihadista ubili kada su ušli na nastup grupe Eagles of Death Metal. Najpre otvorili vatru iz automatskog oružja, potom bacali ručne bombe i na kraju aktivirali pojaseve sa eksplozivom. Sutra je taj centralni dan, dakle centralno obeležavanje komemoracije na stradalima u terorističkom napadu. 130 je ukupno žrtava terorističkog napada, više od 360 ljudi je bilo povređeno ovde u Parizu pre godinu dana. Sve to odvijaće se na svim mestima gde su se napadi dogodili, dakle pored Stade Fransa, gde je to juče obeleženo. Sutra će francuski predsednik François Hollande sa zvaničnicima grada Pariza ovde u samom centru Pariza, nedaleko od Trga Republike, gde se praktično nalaze u krugu od nekoliko kilometara svi ti kafići koji su bili pogođeni, na svak obići svako od tih mesta gde će biti porodice i preživeli u ovom napadu, i završna ceremonija biće ponovo ovde ispred Bataclan arene sutra oko 12 časova. Spomenuo si sada političare. Zanimljivu izjavu dao je francuski premijer Manuel Valls u članku koji je danas objavljen u više europskih dnevnih listova. Među ostalim kaže, Europa će ponovno biti pogođena islamskim terorizmom, ali će pobijediti. Ima li reakcija na tu izjavu? Da, zapravo dosta se priča ovde u Francuskoj o tom tekstu. Nema zvaničnih reakcija, nema reakcija zvaničnika. Taj tekst objavili su pojedini evropski listovi, španski, italijanski, nemački listovi objavili su tekst francuskog premijera Manuela Valsa, i dosta zabrinjavajuće za građane čitave Evrope može da deluje ono što je on napisao. Kao što si rekla, napisao je da će Evropa sigurno ponovo biti pod udarom džihadista i ekstremnog islama, kako se on izrazio. Međutim, kako je rekao, Evropa će biti spremna da uzvrati, da odgovori na to. I to je ono što možemo i da vidimo ovde na ulicama Pariza. Jake mere bezbednosti u svakodnevnom životu. Taj život prosto Parižana se promenio u odnosu na prošlu godinu. Povećane su kontrole i u prodavnicama. Uopšte nije neobičajeno da vam neko pretrese torbu ili čak da vas čitavog pregleda kada negde ulazite u neku instituciju, u bioskop, u pozorište. I
na primjer, ukoliko kupujete kartice za mobilni telefon, taj broj je sada ograničen zato što su to teroristi radili pre godinu dana, na jedno ime kupovali po nekoliko desetina SIM kartica. Dakle, osjeti se da se nešto promenilo u životu građana Pariza, ali oni i dalje ističu svoj ponos i kažu da ih terorizam neće pobediti i da neće pokleknuti pred takvim pretnjama. Hvala ti, Branislave, za sada. Naravno, čekamo otvaranje i službeno uz koncert Stinga koncertne dvorane Bataclan. Vraćamo se u Hrvatsku. Prvi ovogodišnji snijeg pao je na području Like i Gorskog Kotara. Osim idila u kojoj su uživali mještani Fužina, Gospića, Ravne Gore, donio je prve probleme vozačima. Nekoliko centimetara ugaženog snijega bilo je tako na kolniku autoceste A1 čvor Perušić prema Svetom Roku. Na odmorištu Jadova zastalo je nekoliko šlepera. Policija je čitav dan upozoravala na oprez i obveznu uporabu zimske opreme. Teškoće u prometu ima i na županijskim i lokalnim cestama u Lici. Loši su vremenski uvjeti izazvali brojne probleme u prometu, pa je Hrvatski autoklub također upozoravao cijeli dan da su zimski uvjeti na snazi na gotovo svim važnim cestama u Gorskom Kotaru i Lici, ali i u drugim dijelovima Hrvatske. Idemo sada uživo do Haka, gdje nas čeka Andrej Prosoli. Dobra večer, kakvo je stanje sada na prometnicama, gdje je najkritičnije? Dobro večer i vama, lijep pozdrav svim gledateljima. Pa možemo reći evo da su se vremenski uvjeti ipak malo smirili. Snijeg je prestao padati u popodnevnim satima, tako da su ceste, one najbitnije ceste, očišćene i prohodne za sva vozila, i autocesta A1 između Splita i Zagreba i autocesta Rijeka-Zagreb, tako da mogu trenutno prometovati sva vozila. Bilo je dosta bure u popodnevnim satima, pa je za neka vozila bilo zabrana na određenim dionicama Jadranske magistrale i na autocestama. Međutim, i bura je oslabila, tako da možemo reći evo prema ovim večernjim satima sve su bolji vremenski uvjeti za vožnju. Rekli ste i sami da ima još nekih cesta, to su većinom lokalne, županijske i državne ceste na kojima se zadržalo nekoliko centimetara snijega i nisu u potpunosti očišćene. Tako da možemo reći svima koji kreću na neki duži put svakako neka imaju zimsku opremu. Ali zbog temperatura moguća je i poledica večeras i noćas, je li tako? Tako je, dobro ste to rekli. Evo prema najavama dosta niske temperature u većem dijelu unutrašnjosti, osobito u Lici, Gorskom Kotaru, pa i u Slavoniji, mjestimice u središnjoj Hrvatskoj i u zaleđu Dalmacije. Treba će voziti vrlo oprezno, mokri su i skliski kolnici, osobito na mostovima i nadvožnjacima gdje očekujemo poledicu tijekom cijele noći, osobito u jutarnjim satima. Hvala vam lijepo na uključenju u Dnevnik N1. Vjerujem da su vozači čuli sva upozorenja. Hvala. Ovo vrijeme ne ide na ruku izbjeglicama. Izbjeglica iz Pakistana, iz Afganistana, drugi dan autocestom Beograd-Zagreb pješače prema granici s Hrvatskom. Riječ je o 120 mladića migranata, među kojima nema žena i djece. Pješače u pratnji srpske policije, UNHCR-a i povjerenstva za izbjeglice. A cilj im je da preko Hrvatske dođu do drugih zemalja zapadne Europe. Priču donosi Adam Santovac. Iz Pakistana i Afganistana do Italije i Francuske. Sve to žele preko Hrvatske, do koje drugi dan tabanaju Srbijom. Pred hrvatske policajce stižu s molbom, otvorite granicu. Proveli smo 3 mjeseca u Beogradu. Želimo dalje. Ne znamo koliko nam vremena treba do hrvatske granice, ali nećemo odustati. Neki ipak jesu, 17 njih, noge su izdale na 45 km od Beograda. Nogi su mi u veoma lošem stanju, nema ko da mi pomogne. Ovdje nema doktora, jedna noga mi je slomljena. Pećinci su bili tačka raskola, ipak većina nije željela nazad u prestonicu. Oko 120 izbjeglica nastavilo je da korača ka Hrvatskoj. Ista ova grupa mladića se na sličnu akciju odvažila i pre mjesec dana. Tada, međutim, nisu išli ovom putanjom jer umjesto granice sa Hrvatskom cilj je bila ona sa Mađarskom. Šta god da je cilj, uzaludan je, poručuje prvi čovjek srpske socijalne politike. Dok su na našoj teritoriji, mi ćemo se prema njima ponašati po najvišim svjetskim standardima, humano, ljudski, ali ne možemo nikom davati lažnu nadu i ti koji ih ubeđuju da će time što će doći na ovaj ili onaj granični prelaz da će neko otvoriti kapije, neće.
kao što znate, nisu otvorili na Horgošu, nisu otvorili na Kelebiji, neće otvoriti ni na Batrovcima. Jednostavno, Evropa neće prihvatati ekonomske migrante iz Afganistana i Pakistana. Ko izbeglicama daje lažnu nadu, to jest podstiče ih na pešačenje, sve češće se spekuliše. N1 je među migrantima sreo i jedine dve devojke. So, who are the guys? You? Iza kamere priznale su da nisu izbeglice, ali tvrde ne pripadaju ni jednoj organizaciji. Dodale su još samo da su tu da o ovom pohodu pišu izveštaj. Inače, ovi mladići su na autoput dospeli iz parkova i napuštenih kuća Beograda, u kojima je ostalo oko 1000 izbeglica. Cilj vlade je da ih što pre prebace u prihvatne centre. Mi na sve načine pokušavamo da ih ubedimo da uđu u sistem, oni se trenutno tome opiru. Loše vreme, hladno vreme koje nadolazi, natraće sve nas prosto da rešimo tu situaciju. Mi hoćemo da rešimo tu situaciju u najboljem interesu migranata. Malo nas ometaju pojedine nevladine organizacije, neke organizacije koje pružaju neke pogrešne informacije migrantima, daju im neke lažne nade koje ne stoje, ali sve u svemu migranti moraju biti sklonjeni najskorije moguće jer ide ozbiljna zima. U centrima za azil trenutno je 5000 izbeglica, a ima još 1000 slobodnih ležajeva. Adam Santovac, N1, Beograd. Kretanje izbjeglica koje su već mjesecima, kao što smo čuli, po ulicama Beograda i u očaju ponovno kreću prema hrvatskoj granici sa željom ulaska u EU, komentirala je i Marijana Hameršak iz inicijative Dobrodošli, koja je bila gošća našeg Novog dana. Odgovor čuvat ćemo granicu biti sužava cijelo područje i odgovora i rasprave. Zašto? Ne radi se o čuvanju granice neograničenog režima koji u biti njima ne dozvoljava da uđu u Hrvatsku i nastave dalje. Da granični režim pretpostavlja da neki mogu putovati, a drugi ne. Ovdje ne postoji sustav prihvata izbjeglica i dok su prisiljeni putovati brodovima u ilegalnom aranžmanu, smrt je nešto za što svi moramo preuzeti odgovornost. Dijabetes postaje počast modernog doba. Nezdrav način života, stres i loše prehrambene navike uz genetiku okidač su za bolest. Upozoreno je to još jednom danas na Svjetski dan šećerne bolesti. Ivana Kopčić. Svake godine u Hrvatskoj od dijabetesa oboli 35.000 građana. Ukoliko se na vrijeme ne liječi, dijabetes dovodi do sljepoće ili amputacije dijelova tijela. Korak u brizi o zdravlju i prevenciji mogao se napraviti tijekom dana u kliničkoj bolnici Merkur. Ne samo bolesnici, nego i osobe koje možda osjećaju da su povećanog rizika, mogu izmjeriti vrijednost šećera u krvi, mogu izmjeriti krvni tlak, potom mogu dobiti ciljane preglede očne pozadine, preglede ekstremiteta, preglede u smislu prevencije, odnosno otkrivanja povećanog rizika za nastanak dijabetičkog stopala i mogu dobiti pregled ultrazvuka karotidnih arterija i kardiološki pregled. Kontrolirati se ne moraju samo oboljeli od dijabetesa, već svi građani. Treba zapamtiti da ono što se može napraviti, može se, ako ne spriječiti razvoj, a onda barem progresija, odnosno napredovanje komplikacija. Zašto je to važno? Jer je dijabetička retinopatija glavni uzrok sljepoća. Pacijenti pregled obavljaju odmah, a nakon toga mogu proći i edukaciju te dobiti stručne savjete liječnika. Nažalost, moram reći da sam primijetio da je vrlo mali odaziv građana, vjerojatno zbog loših vremena. Ja sam došao ovdje, ja sam prilično upoznat sa šećernom bolestju, jer je imam i sam. Međutim, znanja nikad dovoljno, informacija nikad dovoljno, pa sam eto zato došao i na kraju obavio sam još neke preglede za koje bi negdje drugdje morao puno duže čekati. Svi pregledi su bezbolni i brzo se obavljaju, a jedan od njih je i pregled dijabetičkog stopala koji je najbolji indikator dijabetesa. Jedna od najtežih komplikacija šećerne bolesti. Dijabetičko stopalo je u mnogo slučajeva završavalo amputacijama. To se smatra jednom od najtežih komplikacija za kvalitetu života pacijenta, čak neka teže nego retinopatija, odnosno sljepoća ili kad pacijenti završe na dijalizi. Posljedice zbog nedovoljne brige o razini šećera u krvi mogu biti smrtonosne. Komplikacije dijabetičkog stopala su zapravo najčešći razlog za hospitalizaciju dijabetičara u današnje vrijeme. To puno košta. Ako se dogodi amputacija, rehabilitacija, proteze itd., to puno košta. Ono što je najgore, život pacijenata nakon amputacije je
kraći. Unutar 5 godina umire i do 55% pacijenata. To je strašno. Redoviti pregled, edukacija i zdrava prehrana ključni su za kontrolu svake bolesti, pa tako i šećerne. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Večeras počinje 14. Zagreb Film Festival. Otvara ga film Najsretniji dan u životu Olija Makija, topla priča o ljubavi i boksu, inače finski kandidat za Oscara. 9 je festivalskih dana pred ljubiteljima filma. Po detalje odlazimo do Kina Europa. S nama je Selma Mehadžić, programska koordinatorica. Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik N1. Dobro večer. Koliko filmova očekuje publiku i na kojim sve lokacijama će biti projekcija? Program će se održavati na nekoliko lokacija. Glavna lokacija je Kino Europa, zatim Kino Tuškanac, nova akademijska scena F22 po prvi put ove godine, Doku Kino Kids, Goethe Institut i Muzej suvremene umjetnosti. Koji su žanrovi najzastupljeniji? Pa evo, ove godine, za razliku od prethodnik, imamo najviše trilera. Rekla bi, imamo čak i puno komedija, što je malo neuobičajeno za nezavisni art film. Inače smo imali uvijek pretežno drame, ali evo, ove godine malo novosti. Triler je, rekla bi. Uh-huh. Biće gostiju iz cijeloga svijeta, jel tako? Točno tako, da, već su počeli pristizati. Evo, danas su nam ovdje baš došli redatelj filma koji otvara festival, film Najsretniji dan u životu Olija Makija. Došao je redatelj Juho Kousmanen i glavna glumica Ona Airola. Zatim tu su s nama i Slavko Štimac, kojeg mnogi znaju po ulogama iz najpoznatijih dječjih filmova, Vlak u snijegu, Vuk samotnjak i slično. Tu su mnogi domaći autori, redatelji. Stiže nam Fred Breinsdorfer, scenarist i producent, koji je našoj publici vrlo poznat po Oscarom nominiranom filmu Sophie Scholl. Dolazi nam uskoro i Andreas Dresen. Gotovo 200 gostiju će proći kroz festival u narednih 9 dana. Evo, mislim da ste izrekli najbolju moguću pozivnicu za ovogodišnji Zagreb Film Festival. Hvala na uključenju u Dnevnik N1. Hvala vama. Hrvatska nogometna reprezentacija u ovim trenucima igra protiv Islanda 4. kolo kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2018. godine. Maksimirske tribine su prazne, ali nadajmo se pobjedi. Trenutno Hrvatska vodi 1-0. Pregled sporta pripremile su kolege sa Sport kluba. I reprezentacije Hrvatske i Islanda imaju 7 bodova nakon 3 odigrane utakmice, pa bi vatrini triumfom napravili veliki korak prema plasmanu na prvenstvo u Rusiji. U dosadašnja 4 sraza Hrvatska nije izgubila od Islanda i ima 3 pobjede. Utakmicu sudi Talijan Roki. U preostalim susretima igraju Turska i Kosovo, te Ukrajina i Finska. Od 20:45 reprezentacija Srbije utakmicom sa Velsom u gostima također nastavlja kvalifikacije za svjetsko prvenstvo 2018. godine. Orlovi trenutno sa Irskom dijele prvo mjesto grupe D sa 7 bodova, dok je Vels, koji je također bez poraza u ovim kvalifikacijama, osvojio 5. Srbija nikad nije izgubila od Velsa u kvalifikacijama sa svjetskog prvenstva 2014. godine, dobila je obje utakmice uz gol razliku od 9:1. Ipak ova generacija velškog nacionalnog tima igrala je polufinale prethodnog europskog prvenstva, a predvodi ih jedan od najboljih igrača današnjice, Gareth Bale. Utakmicu na stadionu Cardiffu sudi Španjolac Maljenko. U nedjelju u Londonu počinje završni teniski Masters na kojem sudjeluje 8 najboljih igrača svijeta. Igraju se mečevi u grupi Ivan Lendl, a program u londonskoj O2 areni od 15 sati otvaraju branitelj naslova Novak Djokovic i Austrijanac Dominic Thiem. U 21 sat sastaju se Miloš Raonić i Gael Monfils. U ponedjeljak se igraju mečevi prvog kola u grupi John McEnroe, a parovi su od 15 sati Stan Wawrinka i Kei Nishikori, dok od 21 igraju Andy Murray i Marin Cilic. Od sudionika samo je Novak Djokovic osvajao ovaj turnir i to 5 puta, a četverostruki je uzastopni pobjednik. Ponovno o vremenu, najavljivano zahlađenje je stiglo, kiša i snijeg u Gorju. Što nas čeka, zna Tea Blažević. Dragi gledatelji, dobro vam večer. Dok je rijeku doslovno potopilo više od 100 litara kiše po četvornom metru, u Gorju se akumuliralo više od 20 cm snijega. Iako nekima od vas prizori poput ovog iza mene na Plitvicama djeluju idilično, prilično debeo bijeli pokrivač čitav dan usporava promet
uz jak vjetar. Još tijekom noći kiša će padati na krajnjem jugu Jadrana, vidimo u dijelovima unutrašnjosti kiša, susnježica i snijeg. Do jutra bi oborine uglavnom posvuda trebale prestati, što više oblaci će se i dijelom razići kao što vidimo. Ipak sunčana razdoblja bit će rijetka jer će se poslije podne sa zapada ponovno jače naoblačiti. Pretežno tmurna nedjelja je pred nama i dosta vjetrovita. Bura će jako puhati pod Velebitom, kao što vidimo sjeverozapadnjak na području Slavonije i Baranje. Drugdje će biti mirnije. Kako će sjevernom strujom stizati hladan zrak, broj stupnjeva bit će dosta skroman noćas. Uglavnom od minus 6 vidimo do minus 1 na kopnu, duž obale većinom od 3 do 8. Sutrašnje maksimalne temperature bit će pretežno u rasponu od 1 do 6 u unutrašnjosti, na moru uglavnom od 8 do najviše 13. U novom tjednu bit će još hladnije, osobito ujutro, na kopnu čak vrlo hladno. Osim po hladnoći, jutarnji sati u unutrašnjosti poznavat će se i po magli i niskim oblacima. Danju će biti uglavnom sunčano, osobito duž obale, gotovo vedro od jutarnjih sati. Iako će nam se sunce nasmiješiti u novom tjednu, bit će mnogo hladnije nego što je to uobičajeno. Dnevnik je gotov, ostanite i dalje uz N1. Ponovno smo zajedno u 22 sata, do tada tu je naš portal N1.info.com. Do gledanja.